da se promijeni stanje u društvu. Dosta nam je više ovako, ovake države, ovake organizacije, ovakog nerada, ništa ne valja, ništa. Povod oporbenog prosvjeda je izbor suca Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Razlog prosvjeda, motivacija što većeg broja nezadovoljnih građana da izađu na izbore. I bijesni smo isto kao i vi, isto kao i oni koji su nas danas pozvali na ovaj prosvjed. Čelnici oporbenih stranaka dobili su svojih 5 minuta. Nemojte ići u Njemačku, nemojte ići u Irsku. Otiđite na birališta kako bi otišli oni jedini koji moraju otići. Dosta nam je korupcije, dosta nam je klijentelizma, dosta nam je laži ili reduciranih izričaja, kako to neko kažu. Solidarni, ujedinjeni, organizirani, solidarni, ujedinjeni, organizirani. Ne smijemo prihvatiti i pomiriti se više s tim da nas puzajući vode u autokraciju, u destrukciju, u totalitarizam. Da za ovu zemlju itekako ima nade i mi ćemo zajedno Hrvatskoj vratiti budućnost. Dosta je! Prosvjed su s pozornice podržali književnici Edo Popović i Ivana Bodrožić. Ako uložite cijeli svoj odrasli život, svu ljubav, brigu, strahove, godine odgoja u svoje dijete, učeći ga da bude pošteno i da se trudi, a ono jednoga dana kao takvo ode, jer za njega ili nju u ovom društvu nema mjesta, ili psihički oboli zbog nepravde i osjećaja promašenog života, to je zbog korupcije. A ja mislim da svi ovdje koji smo došli da imamo dovoljno srca i dovoljno pameti, dovoljno mudrosti, da napravimo ono jedino što se može napraviti, da kao što su svi prije mene govorili, da ovu zemlju doista učinimo vrijednom života.